Više od 200 potpisa potpore za peticiju kojom se traži poništavanje lokacijske dozvole za gradnju kanalizacijskog sustava na Kalamoti dostavljeno je aktualnoj gradskoj upravi i vodovodu, ali i resornim ministarstvima. Prikupili smo zbilja puno više nego što smo i sanjali tih potpisa, poslana je u ime ove udruge, Eko udruge s Kalamote, jer su ljudi pomalo vidjeli da se tu puno njih nije ni znalo, ne radi samo o meni, nego se radi o cijelom otoku, jer zbilja ima mogućnosti. Nije da je ono samo jedna mogućnost ta kroz mene. Potez je to na koji su se odlučili ogorčeni stanovnici Kalamote nakon, kako kažu, sramotne odluke o devastaciji prostora i uništenja privatne imovine. Pa evo, ja sam ovdje odrastao. Rad u ovom masliniku je prerastao u žitak, a otok je prerastao u dom jednostavno. Ružno je čut, naravno da je ružno je gledat oca isto, ali sada emocije ne treba spominjati. Ružno je za cijeli otok, to što ponavljaju i Dundo i otac, devastacija. Sve je više, kažu, dokaza da izdana lokacijska dozvola nije u skladu s prostorno-planskom dokumentacijom, a samim time poručuju da je i nezakonita. Zakon nalaže da se drugačije radi, iako piše da je sve to tako napravljeno, ali nije tako napravljeno. Jer jednostavno, vjerovatno, neki ljudi nisu imali baš previše volje da pogledaju kakav je ovaj otok i gdje to sve prolazi. Na ekranu su prikazana tri varijantna rješenja za kanalizacijski sustav na Kalamoti, definirana prostorno-planskom dokumentacijom, to jest prostornim planom uređenja grada Dubrovnika. A ovako izgleda odabrana trasa kanalizacijskog sustava, za koju je izdana i lokacijska dozvola. Jednostavnom usporedbom i s obzirom na odgovor vodovoda, u kojem stoji da postojeća trasa prati prostorno-plansku dokumentaciju, jasno je zaključiti da to nije slučaj. Butorci poručuju kako vodovod iznosi neistine u javnost govoreći da su mještani bili pozvani na uvid projektne dokumentacije i kako gradska uprava i vodovod Dubrovnik izazivaju strah i sustavno ignoriraju mještane Kalamote.